braćo i sestre kad čitamo evanđelje a posebno današnje evanđelje po marku ovo ovaj je kratak izvještaj imamo priliku zaviriti u isusovo srce i današnje evanđelje Govori, govori, nešto o Isusovom identitetu. O njegovom identitetu i zašto je Isus došao k nama. To je, to je prvo što je važno. Jedno pitanje koje je zajedno s vama ja želim odgovoriti danas u ovoj ne samo propoj, nego kad izađete iz crkve da znate nešto više o Isusu. Ko je i zašto je došao i što učiniti, i zašto je došao i što čini. A drugo, naravno, je, je nešto za nas, stav koji bi mi trebali imati. I u današnjem evanđelju, koje je zaista škrt sa detaljima, nema puno detalja, ali dovoljno dovoljno da, da dobijemo odgovore na ova prevažna pitanja. Imamo, imamo Isusa i imamo jednog gubavca, a negdje u backgroundu, tamo u pozadini, je taj famozni, anonimni veliki svećenik koji se nalazi u hramu. i prvo nešto ajmo nešto o, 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 o ovom gubovcu ne znamo ništa o njemu i isus je ozdravio nekoliko gubavaca u evanđelju meni se čini da suvremena medicina je iskorijenila gubu ne, možda ima na nekim mjestima um, ja u životu to nisam vidio ali sam to istraživao malo i mogu samo reći da je to očajna jedna strašna bolest navodno da se koža raspada i to je jedna smrt koja je dugotrajna i bolna. I čovjek je onakažen. Nešto strašno za vidjeti. Naravno, naša medicina puno zna o tome, pa smo napredovali. Ali možeš misliti u onim drevnim vremenima, oni su nužno to povezivali sa sa moralnim životom i duhovnom životom. pa naravno donosili su, nažalost, zaključke da je ta osoba prokleta, da je ta osoba grešna, da je neko kriv za nešto ili on ili neki njegov je kriv i zapravo možda za naš za naše evo za nas zapadnjake će ovo činiti uh, neobičnim kubavcima nije bilo tako strašno ona fizička bolest a ona je bila strašna ali bilo je nešto njima još strašnije a to jest da zbog te bolesti oni su bili izopćeni iz društva to znači u samoći i još gore za njih nisu mogli sudjelovati u hramskoj službi dakle ako imaš gubu u ono vrijeme ti, ti nisi mogao ići u hram ti nisi mogao ići u sinagogu ali hram im je bio važan zato što u hramu se događa nešto što se nigdje drugdje ne događa a to jest oprost grijeha i zato ti jadni ljudi, osim što su bili bolesni fizički i fizički ih je to boljelo, bili su sami, ali ono najgore, nisu mogli se klanjati Bogu. Nisu mogli dobiti oproštenje od Boga. Sad, ja to govorim zato kad sam ja bio mali, ja bi lagao mami da me boli da ne idem na mis. Pa ono, stomak me boli, glava me boli. I mama, moja, a moja, kod moje matere nema za frakancije kažu ojme idemo u bolnici pa mama nije tako strašno onda idemo na misu. Ali mislim, to je moja dječja negdje, to stvarno sam to za školu i za misu. I, a vidite danas braćo i sestre kako mi olako ne idemo na misli. Dakle, želim da uđemo u taj mentalitet da bi ovi ljudi radije bi nestali, radije bi umrli, nego ne ići u hram jer u hramu susrećeš Boga i od Boga dobivaš oproz grijeha. Zato kubavci da bi valjda je bilo načina ozdravljenja u to vrijeme i da bi oni mogli natrag u hram, oni su morali proći jednu proceduru iako... Ako, ako, se ozdra, ako ozdrave svećenik, ne, ne doktor, ne lije, svećenik daje propusnicu. Isus nakon što je očistio ovoga gubavca, inače bilo zabranjeno dotaknuti ove osobe, kaže Isus njemu, idi pokaži se svećeniku i prinesi za svoje očišćenje što propisa Mojsije, njima za svjedočanstvo. I pazite, Isus ne kaže ozdravljenje, nego očišćenje. Zato što, ponavljam, ono što je bilo najstrašnije kod gubavaca je što nisu mogli biti u zajednici u hramskoj liturgiji. Nisu se mogli klanjati Bogu. Strašno za njih. I Isus ih šalje svećeniku i kaže i prinesi za svoje očišćenje što prepuća se, nima za svjedočanstvo. I kad god naiđete na jedan vakav tekst u Novom Zavjetu gdje Isus izriče do se poziva na nešto u židovskoj kulturi, braćo i sestre, ispoštovanje prema Isusu, vratite se natrag u Stari Zavjet da vidite na što se Isus poziva. A majka crkva je donekle se pobrinula, za nas pa nam je dal prvo čitanje iz knjige Levitskog zakonika. Postoji tri puna poglavlja samo o gubavcima. Što nama se čini nevažnim, pa ja znam, oni hrabri koji krenu čitati Bibliju od korice do korice obično odustanu kad dođu do knjige Levijskog zakonika. Jer tamo ima toliko nepoznati, nama se čini nevažnih stvari. Ali to je riječ Božja. Zato ja sam se vratio na tragu. Levijski zakonik, 13, posebno 14. glava. Pa mene je zanimalo šta je to propisano za očišćenje što propisa Mojsije. To je važno, zato što Isus je rekao da to mora činiti. Ja najđem na ovaj tekst, ja ću to s vama podijeliti. Kaže ovako, Jahve reče Mojsiju, neka ovo bude obred za gubavca na dan njegova čišćenja, neka se dovede svećeniku, neka svećenik izađe iz tabora i obavi pregled. Ok, to je broj jedan. Kaže, svećenik mora izaći iz tabora i mora obaviti pregled. A gdje mora ići kod tabora, tamo gdje je Kovčeg savez se sve, vi vidite šta se ovdje događa. Jer Isus će reći njima za svjedočanstvo, svećenicima za svjedočanstvo, neko oni znaju tko sam ja, a tko je Isus. Isus je novi svećenik i Isus je novi hram. I zato ovdje se kaže neka svećenik iziđe iz tabora, neka iziđe iz tabora. Isusova inkarnacija je Isusov izlazak iz nebeskog dvojstog tabora neba i došao nama zašto? Da obavi pregled. Da obavi pregled. I zato ova rečenica je prevažna u Levijskom zakonu. Neka se dovedu svećeniku, neka svećenik iziđe i obavi pregled. I možemo gledati ovdje i isčitavati da Isusov dolazak nama je njegov izlazak iz tog tabora nebeskog da obavi pregled. I ja ću vam doniti prognozu, svi smo bolesni počevši od mene. Svi imamo mogu. Svi smo bolesti. Ali tekst ide dalje. Kaže, kad obavi, kad vidi da je čist, kaže, neka uzmu dvije ptice čiste i žive cedrovine grimiznog prediva izopa. Neka zatim svećenik naredi da se jedna ptica zakolje nad živom vodom u zemljenoj posudi. I ondan zajedno živu pticu cedrovinu grimiznog predivo i izop zamoči u krv ptice što je bila zaklana povrk žive vode, zato neka sedam puta poškropi onoga koji se od gube čisti, a onda ga čistim proglasi, poslije toga neka pusti živu pticu na otvornu polju. Zanimljivo. Naši crkveni oci, znate u Luka 24, kad ona dva učenika idu prema Emosu i oni nisu skužili Isusa, i, i Isus im krene tumači Isus i kaže i poče Isus njivan govoriti što pismo i proroci i zakon govore o njemu. Ja se kladim taj dan na putu prema Emosu, kad je Isus susreo, kad su došli do Levitskog zakona, Isus je njima rekao onoj dvojici učinike, e, ja sam se krio, ja sam u onim dvi... to su dvije ptice govore o meni. Jedna se zakolje, uzme se krvi, pomiješa se s vodom i pomiješa na krvi vode, škropi se bolesnik. A nije slučajno da Isus kad je umro krvi voda je tekla iz njegovog bok. Ptica je nebeska života, ona, ona je s neba, kažu, s neba dođe. Jedna živa, jedna se žrtvuje, naravno to je apsolutan simbolista Krista, jedna se pusti i vrati se u nebo. A ona nosi snakove smrti prve ptice, jer krv prve ptice a živa ptica se namoči u krvi one prve ptice i pusti se. A Isus Krist kad je uskrsnuo nosi znakove smrti. Jel? I povezano uz crvenu drvo križa. Dakle, nevjerojata ova je riječ Božja. Nevjerojata. Braćo i sestre, evo prvo pitanje. Tko je Isus a jedini gubovac, naman gubovac u druga knjiga kraljeva, kad je, kad je došao proroku Elizeju, da ga Elizej, da ga Elizej ozdravi od gube, Elizej, nisam ja valjda Bog. Zato mesijanska proročanstvo govori, kad dođe Bog, Mesija, da će ozdravljati gubavce. Dakle, Isus je Bog. Ali ne bilo kakav Bog. Isus je onaj koji sebe žrtvuje. I zato on kaže, idi svećenicom za svjedočanstvo, jer ono što je hram činio do tada i ono je bila valjana služba, a to jest, priuštilo je oprost grijeha protiv krvi janjet, janjaca, a nakon dvije ptice, neću čitat dalje, mora dva jajnca uzec. bez mane. Jedno se zakolje, drugo se pusti isto. Dakle, i naravno beskvasni kruh se uzme. Dakle, u ovom levitskom zakoniku ti nadaknuti pisi su najavljivali ono što će Isus u punini učiniti, a to jest da će ne toliko i, i, ozdravljati fizički, jer fizička ozdravljenje se događa, a ono još gore, a to jest omogući će ti da možeš se ovdje klanjati i da možeš sudjelati u ovoj službi, u ovoj žrtvi i primati oproštenje. To je najvažnija djelatnost ovdje na kugli zemajskoj. I ima ne, još nešto ovdje tako važno i tako lijepo. Gubavci su morali biti na samotnim mjestima izvan mjesta. I šta se ovdje događa? Kaže, nakon što ga je ozdravio, M, svećenić se na bili ljubomorni na popularnost toliko velika, svi su ga tražili. I kaže ovako, Isus više nije mogao javno ući u grad, nego se zadržavao vani na samotnim mjestima. Drugim riječima, Isus je uzeo mjesto ovoga gubavca. Isus je došao iz grada u samotno mjesto, uzeo gubav sa koje je bio osuđen na samotno mjesto, očistio ga i vratio ga u grad, a onda Isus je ostao na samotnom mjesto. Dakle, da odgovori na moje postavljeno pitanje na početku propovjedi zašto Isus došao i šta On čini, On je došao da uzme moje mjesto koji sam ja pravedno zaslužio kaznu smrti. Krećemo od sebe. I ovo je najava što će Isus uzeti na križ. On će uzeti naše mjesto. I tada je bilo na samotnom mjestu izvan grada. I podnijeti žrtvu, platiti kaznu koju sam ja zaslužio. Da bi ja živio. Uzeti znakove smrti na svoje tijelo. Da bi ja se očistio i da bi ja živio. To je naš Bog, braćo i sestri. To je naš Bog. Ja govorim u prvom licu jednine. A to je učinio i za tebe. Ok? Razmatrajte to malo. Razmatrajte tu istinu da Isus je je ne samo da je platio grije, um, cijenu za sve grijehe svete, nego za tebe. Za tebe. I na kraju što mi je činiti? Jel postoji nešto u našem liturgijskom crkvenom životu što onemogućuje da sudjelujem o ovdje z ovim oltarom? Ima nešto, a to se zove smrtni grijeh. Naravno, mi nećemo činiti ono što su učinili ono vrijeme, a to je ja, javno ih označiti. Oni su morali neke haljine pokorničke, obrijati glavu i čak vikati nečist, nečist. To mi ne moramo. To mi ne moramo. Dakle, zamisli da postoji stavka u crkvi da ako si pao u smrtni grijeh moraš vikati učinio sam smrtni grijeh, ne, ne, to mi ne radimo. I mi ne vidimo, ja ne vidim koje je u teškom stanju grijeha. Ja to ne vidim, mi to ne vidimo ali Bog vidi. Bog vidi tvoje srce. Bog vidi tu gubu. kik Bog to vidi. Zato ja predlažem da poput ovog gubavca klekne pred njim, zamoli ga. Ko hoćeš, možeš me očistiti, može on te očistiti. Zato Sveti Augustin u ovoj evanđelje isčitavao jedna vrsta ispovijed gdje, gdje mi dolazimo Isusu u ispovedonici i on te čisti, on te oslobađa od onoga što te spriječava da sudjeluješ u ovoj žrtvi i ovoj službi. Zato naša katolička teologija od početka uči da ako se čovjek nalazi u smrtnom grijehu, ne može dobiti odrešenje grijeha, ako se ne kaje naravno i ne prizna, i ne može primati svetu pričest. Vidite, isus je ovoga gubavca vratio natrag u hramskoj službi a pri tomu ga ozdravio i očistio i ovo je ali pračoj i sestre ovo je samo najava najava za ono puno veće a to se zove inače tipologija a ono što je puno veće je ono što će isus što je isus učinio na križu a to jest gdje i on jaganja zboži, dakle ne ona životinja janja, nego stvarno Bog se žrtvo i stvarno krvi voda je potekla iz njega i stvarno su ga izopomom dali. Dakle, sve slike su ovdje u Levitskom zakoniku kao najava za ono što će biti u punini i usavršeno. A to je u osobi Isusa Krista koji je, ne moraš više ići u onaj hram, nego moraš doći njemu. I on će te očistiti. I on će ti oprositi. I on će te oprosit, natrag inkorporirati u službi uklanjanju i oprostiti tvoje grijehe. I zato dalje ćemo pratiti Isusa u Evanđelju po Marku, kako On čini znakove toga, ali konačno će to učiniti na križ. Ali ne staje to, nego je to produženo u prostoru i vremenu u našoj crkvi, unutar sve, Sveti Sakramenata, a posebno u Svetoj misi. Zato onaj isti Isus koji je tamo stajao, i to učinio će biti ovdje na ovom oltaru danas, a one dvije ptičice koji su zaklane propisom Levitskog zakonika su samo najavljivali žrtvu koju će Isus Krist učiniti. Evo, braćo i sestre, ja vam savjetujem svima nama da se ugledamo u ovoga gubavca, da kleknemo i da zamolimo, gospodine, očistim. Amen.